večer svima na našem jubilarnom 3. susretu indologa u pubu. Danas moram reći posebno svečanom, zato jer je naš današnji govornik, dr. Ivan Andrijanić, promovirao knjigu koja bi za mnoge bila u životu magnum opus. Ovo što je Ivan uspio napraviti s poviješću Indije, pa evo koristim i ovu prigodu da vam skrenem pozornost na to. Prva i jedina takva knjiga kod nas koja uistinu stručno obrađuje indijsku povijest, a da je i kulturu, vrlo opsežno, utemeljeno, sa puno referenci, bilježaka, a osim toga nije klasična studentska knjiga, studentski priručnik, jer je obogaćena s nevjerojatno puno fotografija prekrasnih i čak sa ne znam koliko, 40-ak crteža Ivanovih originalnih. Dakle, svakako knjiga koja, evo, svakome ko ima interes za Indiju može izvrsno poslužiti kao referenca godinama, što god ga zanima o indijskoj povijesti i kulturi. Eto, pa ja još jedanput čestitam Ivanu, a mislim da mu možemo i svi skupa čestitati. Evo pa i on čestita isto. Gdje si? Dobro, ovo je kratak uvod, evo samo 2 riječi, neću jako dugo, da predstavim našeg večerašnjeg govornika, Ivan Andrijanić, dr. Ivan Andrijanić, predstojnik katedre za indologiju na Filozofskom fakultetu u Zagrebu, dugogodišnji pročelnik odsjeka za azijske studije, danas odsjeka za azijske studije. Mi bi ga još držali da zakonski smije ostati toliko dugo pročelnik, ali da će doći ponovo red na njega za koju godinu. Da. Ivan je izvrstan sanskritist, izvrstan filolog, izvrstan povjesničar, kao što vidimo, premda nije po osnovnoj vokaciji povjesničar, a Ivan je osim toga i akademski slikar. Dakle, koliko se sjećam, ti si nakon završene akademije tek upisao indologiju. Uže područje interesa doktora Andrijanića je indijska filozofija. Objavio je uistinu velik broj radova o klasičnom indijskom filozofu Shankari, i to radova koji su mogu reći u svjetskim mjerilima originalni, izvorni radovi koji uistinu donose neke nove spoznaje, osobito u smislu kritike teksta i povijesti teksta, tekstova koji se pripisuju Shankari. Ali naravno Ivan je izvrstan i u istraživanju epova, u istraživanju književnosti, dakle jedan, onako kako se i očekuje na zagrebačkoj indologiji, uistinu svestrani znanstvenik, humanistički svestrani filolog i naravno svestrani indolog. Evo, da ne uzimam više puno vremena, Ivane, predajem ti riječ. Današnje predavanje je o jednom problemu koji možda nekima od vas koji niste uže povezani s indologijom nije toliko poznat, ali o temi koja je politički vrlo važna u Indiji već desetljećima, a može se možda, ja ne znam kako koncipirano izlaganje, ali moguće je da ćemo moći naslutiti i neku paradigmu ponašanja prema svetinjama drugih religija u raznih naroda, ali to ja sad spekuliram, vidjet ćemo da li nešto tako ima u Ivanovom izlaganju. Ivane, izvoli. Hvala ti puno, Krešo, na laskavom uvodu. Evo, kao što je rekao Krešo, danas ćemo govoriti o Baburovoj džami ili Raminu hramu, odnosno kako je sporo Ayodhi promijenio Indiju. To je priča stara 200 godina, mogao bih početi od prije 200 godina, međutim počet ću od ove godine, 2024. godine, kada je 22. siječnja 2024. godine u Ayodhi, u malom mjestu, bili smo tamo, Krešo se sjeća, malom prašljivom zaboravljenom mjestu na sjeveru Indije, otvoren jedan hram. Hram posvećen Rami Lali, odnosno djetetu Rami. Na ceremoniji posvećenja hrama prisustvovalo je oko 500 000 ljudi. Otvorio ga je sam indijski premijer.
Kad smo kod brojaka, prisustvovalo mu je oko 8.000 vrhunskih indijskih političara i ljudi iz medija, najpoznatijih indijskih glumaca, sportaša i tako dalje. Primjerice, tko poznaje dobro Indiju, recimo ovdje će, odnosno neće, jer recimo bio je prisutan Amitabh Bachchan, primjerice najpoznatiji indijski glumac i tako dalje. I to su sve, vidite, lijep je hram, nije sasvim završen, fali mu ova šikara, odnosno glavni toranj, prije nego što je završen je inauguriran, odnosno počelo je unutra čašćenje kipa mladoga djeteta Rame. Otvorio je sam premijer Indije, ovdje ga možete vidjeti, koji će biti bitan u cijeloj ovoj priči, vidjet ćete da i mlađega kasnije. I sad, što je sad tu posebno zanimljivo? Tu došlo je 500 000 ljudi, u svakom slučaju. Ali što je sad tu još zanimljivo? Zanimljivo je da je cijelom tom obredu inauguracije hrama prisustvovalo 20.000 policajaca i nekoliko tisuća nadzornih kamera. Samo kao jedan primjer, u Hrvatskoj, u MUP-u, Ministarstvu unutrašnjih poslova Republike Hrvatske, zaposleno je 19.000 ljudi. Ovaj skup je osigurao 20.000 samo uniformiranih policajaca i sigurnosnih snaga i tako dalje. Ali što je tu sad neobično? 20.000 policajaca, 1000 nadzornih kamera. Zašto je to, što se to tu dogodilo? Ajmo reći još par riječi o hramu. Hram je sagrađen u novije vrijeme u stilu Solanki Čaulukija, to je historijski stil, prema jednom historijskom stilu jedne dinastije Čaulukija iz 13. stoljeća. Dugačak je 76 metara, što znači da je to prilično velika, ogromna struktura. Samo za one koji znaju, hram Kandarije Mahadeo u Kadžurahu je 36 metara dugačak, koji je dvostruko veći recimo od Kandarije Mahadeo. I sagradio ga je, što opet nije nebitno, sin od čovjeka koji se zove Sompura, koji je bio graditelj hrama u Somnatu 1949. A to je hram koji je sagrađen na temelju starog hinduističkog hrama, koji je sagrađen u 11. stoljeću, i onda u 11. stoljeću su ga muslimanski osvajači srušili, pa su ga hinduisti opet sagradili, pa su ga opet srušili, pa ga opet srušio Alauddin Khilji. U svakom slučaju 4 puta je rušen i građen taj hram. Na kraju ga je Aurangzeb u 17. stoljeću pretvorio u džamiju. I taj je hram 49. ponovo sagrađen u Somnatu, to je na drugom mjestu. Ali sin tog graditelja hrama u Somnatu jest napravio ovaj hram. Znači, nešto se tu dogodilo. Što se tu dogodilo će biti zapravo tema ovog predavanja. Zapravo, moja tema predavanja je zašto je taj skup osigurao 20.000 policajaca. Pazite, u Indiji postoje tisuće hinduističkih hramova, moglo bismo čak možda reći da se gotovo svaki dan inaugurira hinduistički hram, manji ili veći. Međutim, što se ovdje dogodilo, o tom ću zapravo danas govoriti i zašto je to bio toliko očito poseban događaj. Događaji su, inače, možda se ne sjećate iz siječnja, ali događaji su bili prenijeli svi svjetski mediji, bio je čak i u svim dnevnicima našim i tako dalje, uglavnom sa upitnicima nad glavama, što je sad tu bitno, zašto se to dogodilo, zašto odjednom u dnevniku HRT-a i Nove i tako dalje imamo inauguraciju hinduističkog hrama kojeg inaugurira čak i premijer. To je hram posvećen Rami. Kratak kontekst, najjednostavnije, znači Rama, neki su čuli za Ramu, neki nisu čuli za Ramu, mogli bismo reći par riječi o njemu. Rama je epski junak, glavni lik velikoga sanskritskog epa Ramayane. Ramayana je jedan od dva formativna epa za indijsku kulturu i civilizaciju, za hinduizam kao religiju. Ramayana i Mahabharata obično dolaze zajedno. Rama pripada Ramayani, on je glavni lik Ramayane. Od recimo 20.000 kitica ima ep, vjerojatno je nastajao kroz duže vremensko razdoblje, možda negdje između 4. ili 2. zapravo između recimo 2. stoljeća prije Krista pa nadalje, pa možda svoju zadnju možda bi recenziju mogao imati negdje u prvim stoljećima naše ere. Govori o tome o dvorskoj spletki u kojoj je princ Rama umjesto da naslijedi svoga oca Dašarathu i postane kralj, morao biti izgnan u izgnanstvo. Dok je bio u izgnanstvu zbog te dvorske spletke, tamo je njegovu suprugu Situ oteo demon Ravana. I veći dio Ramayana se bavi o tome kako je junak Rama pobjedio demona Ravanu i vratio svoju suprugu.
baš tako ne završava, ali to možda nije naša tema sad ovdje, zapravo ima i tužni kraj i zapravo pravi epski završetak, ali to sad nije naša tema, pa nećemo puno o tome govoriti, ali u svakom slučaju Rama je simbol pravednosti, pravde, recimo pravde, reda i zakona. Samo činjenica da je prihvatio izgnanstvo nije mogao je na silu i postati kralj, ali je prihvatio to kao dharmu, odnosno kao hinduističko pravo, hinduistički red, hinduistički zakon. On je također se smatra u hinduizmu inkarnacijom, odnosno utjelovljenjem Boga Višnua. I silno je važan u Indiji. Malo podigni mikrofon, samo da se p-ovi slabije čuju. Ovak? I malo ga odmakni, slobodno savini malo. Dobro. Tako, možda će biti bolje, da. Ok. Eto. Dobro. U svakom slučaju, kroz stoljeća je Rama postajao sve umiljeniji i važniji lik u Indiji. Ovdje imamo Amitabh Bachchan, primjerice. Amitabh Bachchan bio je prisutan kao bollywoodski najveći i najpoznatiji glumac. Također su bili i svi, recimo, svi glumci koji su glumili u velikoj seriji Ramayana, 80. godina na indijskoj televiziji išao je Ramayana i imao je nevjerojatno je bio popularan, zapravo je to serija, barem prema Wikipediji, serija sa najvećom gledanošću na svijetu, bilo koje televizijske emisije ikad koja je bila. Znači, očito je Rama silno popularan i silno važan lik i to je hram posvećen Rami. I sad bih možda, i to je 2024. godina, međutim da bismo ušli malo bolje u priču, mogli bismo skočiti malo dalje u 1949. godinu. U isto to mjesto Ayodhya. Znači, 70 godina prije nego je sagrađen hram, u istom tom mjestu Ayodhya, 23. prosinca 1949. godine u glavnu kupolu džamije u Ayodhji, Baburove džamije, udario je grom. Prema svjedočanstvu jednog svjedoka koji je bio tamo, kad je grom udario u vrh kupole, svjetlo je obasjalo unutrašnjost džamije i unutra je vidio dijete Ramu. U isto otprilike vrijeme, u noću između 22. i 23. prosinca, pandit koji se zvao, pandit znači hinduistički učeni sveti čovjek, koji se zvao Abhiram Das, zajedno sa skupinom od 50-ak svojih prijatelja, suradnika, provalio je vrata te džamije i postavio likove djeteta Rame. I napravio je od džamije hinduistički hram. Odnosno posvetio je i postavio, kako je sam bio pandit, hinduistički, recimo tako, svećenik, ali to malo kompleksnije. U svakom slučaju on je bio hramski službenik i postavio je kipove Rame i Site unutar te džamije. Ovdje možemo vidjeti tu džamiju. Ta džamija se zove Baburovom džamijom, sagrađena je u 16. stoljeću. Sad, između 22. i 23. prosinca to se dogodilo, to je naravno odjeknulo dosta loše u muslimanskoj zajednici i došlo je dosta daleko, došlo je do samoga premijera Indije, do Nehrua, pandita Jawaharlala Nehrua. On se nije složio sa takvim razvojem događaja, pošto je vodio sekularnu politiku u kojem se džamije ne bi smjele pretvarati u hramove i tako dalje. I zato je Nehru dao neku vrstu zapovjedi lokalnim vlastima da se džamija zatvori i da se ne može dopustiti ulazak hinduističkih hodočasnika. Zato što je to brzo se priča proširila. Priča se proširila da se Rama stvorio sam od sebe u toj džamiji. Međutim, vlasti su zatvorile džamiju za hodočasnike, ali su napravili vrstu kompromisa i dopustili su da puđari, odnosno da svećenici obavljaju ritual u samoj džamiji, odnosno ritual čašćenja, takozvane puđe, kojom se časte kipovi. Kao što ovdje piše, znači trajalo je neko vrijeme to obredno čašćenje tih kipova. Međutim, to je naišlo na nezadovoljstvo muslimanske lokalne zajednice, tako da je dosta godina, 12 godina nakon toga, u 61. Sunitska zajednica, znači Vakovska sunitska zajednica iz Uttar Pradeša, to je savezna država u kojem se to malo
danas zabačeno prašnjavo mjesto, a i ovdje nalazi, podignulo tužbu zbog takvog postupka. I u svakom slučaju to je kontroverzan, ali donekle kontroverzan događaj bio. Nehru je čuo za to, odlučio se što treba napraviti i manje više zaboravio na to jer je to smatrao lokalnim događajem, nevažnim za više razine ili više sfere indijske politike. O kakvoj džamiji se tu radi? Znači, radi se o Baburovoj džamiji. Ko zna više o indijskoj povijesti prepoznat će tu jedno ime, to je ime Babura. Babur je bio osnivač velike mogulske dinastije koja je u 16., 17. i do 18. stoljeća vladala velikim prostranstvima sjeverne Indije. Radi se o muslimanskoj, sunitskoj dinastiji, turkiskoga zapravo podrijetla, ali mongolsko-turkiskoga podrijetla. Prvi veliki mogul koji je osnovao mogulsku dinastiju bio je Babur. Tu džamiju nije dao sagraditi sam Babur jer se radi zapravo o prostoru koji je daleko od nekih važnijih zbivanja toga doba. Čini se da je prema natpisu u džamiji dao je sagraditi neki Mir Baki, vjerojatno vojskovođa velikoga prvoga mogula cara Babura. I Baburu je, čini se, bila posvećena. Radi se o manjoj džamiji. Ovdje možete vidjeti fotografiju iz 19. stoljeća koje je Britanac Samuel Bourne bio fotografirao i možete vidjeti otprilike kako izgleda sama džamija. Ovdje se nalazi sama struktura džamije sa 3 kupole. Jednom velikom kupolom i 2 manje. Ovdje je ulaz i ovdje su još 2 dodatna ulaza. Ovdje je jedno dvorište i ovdje je vanjsko dvorište. Što je međutim to sad tak strašno zanimljivo? Ovdje možete još također vidjeti na fotografijama, to je džamija. Ova slika džamije gdje su još, vidite, ovdje je malo zapuštena, ovdje je ofarbana, čini se da je bila ofarbana 30. godina, ali ne znamo točno zato što nije čak sasvim jasno ni odakle, ni podrijetlo ove same fotografije gdje je u dosta dobrom stanju. Ovdje možete vidjeti unutrašnju džamiju, jednu od vrlo rijetkih fotografija unutrašnjosti. Ispod ovog baldahina nalazi se ovaj mali rama kojeg je postavio onaj pandit Abhiram. U svakom slučaju priča se malo promijenila nakon nekog vremena i zapravo nije bilo, poslije se malo zaboravilo, odnosno prešućivalo se da je Abhiram donio kip i postavio ga i da je od mijedi napravljen, tako da je priča poslije koja se proširila da je prilikom tog udarca groma se stvorio taj kip, mjedeni kip rame. Mi danas znamo da ga je Abhiram donio, po svjedočanstvu brojnih ljudi, bilo 60 ljudi tamo, pa zasigurno znamo. Čak imamo i Abhiramovog sina koji se sjeća, danas je čovjek u visokim godinama, ali se on sjeća kad su se dogovarali da odnesu to tamo, tako da je priča o gromu, čini se, bila fabricirana malo kasnije, u kasnijem vremenu. Ovdje također vidite policiju i ovdje je ulaz u džamiju. Zašto je ta džamija sad toliko važna i kakve ona veze ima s Ramom? U svakom slučaju možemo za sad reći da se već dugo kuhalo među hinduistima, već dugo vremena, pitanje kontroverze kad, da je ta džamija sagrađena na mjestu na kojem je rođen Rama. U tome je fora. Znači, džamija je navodno sagrađena na mjestu Ramina rođenja. I to je, čini se, dosta stara tradicija. Što se mene tiče, najstarija tradicija da je to mjesto Ramina rođenja, sasvim sigurno u 18. stoljeću imamo jednog džajpurskog maharadžu, Jai Singh se zvao. On je kupio zemlju oko džamije i u dvorištu džamije je podigao mali pjedestal na kojem je postavio lik djeteta Rame. I označio ga u jednom svom almanahu iz 1717. kao mjesto Ramina rođenja. Za ranije izvore ne znamo točno, ali očito da je i ranije se smatralo to područje te Baburove džamije se smatralo mjestom Ramina rođenja. Nakon što je zabranjeno okupljanje hodočasnika tamo, stvar je donekle pala u zaborav, ali se stvar svejedno još kuhala u stanovništvu okolom i negdje to sjedilo u zakutku svijesti hinduista da se tamo negdje u Ajodhi. Ajodha je, znači, mjesto, glavni grad kralja Rame i njegovog kraljevstva. Stvar se počela više malo kuhati 1987. upravo sa televizijskom serijom Ramayana. 1987-88. serija se počela emitirati na indijskim glavnim državnim kanalima, a nakon toga se počela u brojnim reprizama na brojnim drugim kanalima prikazivati. Imala je ukupno 78 epizoda, imala je rekordnu gledanost i danas prema podacima čini se da je to možda najpraćenija i najgledanija televizijska serija uopće u povijesti televizije. Računa se od otprilike 650 milijuna ljudi vidjelo tu seriju. Ne znam, je li neko od vas gledao seriju?
Ja iskreno nisam. Ko je Ramayana? Ramayanu. Pokušao sam. Ja imam doma jedan VHS koji sam kupio u Indiji prije 25 godina i nikad nisam to stavio. Kulturološki vrlo zanimljivo i važno, međutim za naš filmski senzibilitet teško probavljivo. Da. Vrlo je sporo i ta kamera i to sve skupa i efekti, sve nekako teško je nama to gledati, osim evo, ja sam gledao to jer me zanima Ramayana kao što ti znaš i neki ovdje studenti, pa onda pokušao sam, ali nisam uspio dogledati. Da, ovdje, što se tiče efekata, ovdje možete vidjeti Hanumana, to slabiji su, znači efekti, puno epizoda, ali svejedno imala silnu popularnost u Indiju, silnu popularnost. Nema, navodno da nema hinduista koji nije gledao tu seriju. Na tom valu oduševljenja serije Ramayana je započeo veliki Ramin pokret, odnosno krenuo je pokret, on je već postao i prije, ali bio manji. Serija je polučila ogroman uspjeh i taj pokret se sve više zakotrljao. I serija naravno nije govorila o mjestu Ramina rođenja, nije govorila, ali je prikazivala Ayodhju i Ayodhja je bila silno važan grad. Zapravo će samo godinu i pol kasnije stvar početi iskorištavati stranka, odnosno grupa hinduističkih organizacija koje je na valu uspjeha serije, ali i na valu velike želje i velikoga entuzijazma indijskog stanovništva, hinduističke vjere za Ramom, započelo sa pokretom za gradnju hrama u Ayodhji. Ayodhja ima nekoliko hinduističkih hramova, međutim nema nijedan Ramin hram. U blizini, sjećaš se Krešo kad smo bili, u blizini se nalazi Hanumanov hram, ali velikog Ramina hrama tamo nema. Ima nekoliko manjih hramova iz kasnog vremena, najstariji hram u Ayodhji iz 18. stoljeća. Vrlo kasno. Zbog toga je stranka BJP, Bharatiya Janata Party, koja je danas na vlasti u Indiji, zajedno sa nekoliko hinduističkih organizacija, osobito Vishwa Hindu Parishad i još nekoliko drugih organizacija, započela sa projektom gradnje Ramina hrama. U to vrijeme predsjednik BJP-a stranke je bio L.K. Lal Krishna Advani. Advani je osmislio jednu veliku takozvanu Rath Yatru, a to je veliko hodočašće koje je krenulo upravo u Somnatu. A Somnat je simbol rušenja hinduističkih hramova i gradnje džamije znači u Somnatu je bio srušen hram, 4 puta je bio srušen, da bi na kraju 49. konačno bio sagrađen, za sad je još tamo, ali je džamija ga redovito zamjenjivala. L.K. Advani je započeo sa velikim hodočašćem u Somnatu i prešao je cijelu Indiju u vozilu koje najčešće u dokumentarcima zovu Toyotom, ali nije Toyota, nego Ashok Leyland, indijske je vozilo, koje je preuređena kao Ramina kočija. Ovdje možete vidjeti kako je izgledao Ashok Leyland, Lal Krishna Advanija, i on je s takvim vozilom koji izgleda kao Ramina kočija iz serije prošao, vidite, cijelom Indijom i skupljao hodočasnike za put u Ayodhju. Za njim su se ljudi skupljali, kao što su se nekoć ljudi na Gandhijevim marševima skupljali. Tisuće ljudi je slijedilo Advanija. A sad, zašto je to sad strašno važno? Ne znam koliko se razumijete u indijsku politiku, ali vidite li tko sjedi prepoznate li čovjeka koji sjedi u vozilu? Ne vozi. Često ćete pročitati da vozi, ali nije vozio. Sjedio, to je današnji indijski premijer Narendra Modi, koji je bio blizak suradnik L.K. Advanija i ostalih političara koji su vodili tu ogromnu jatru. Problem je bio u tome što je Advani u to vrijeme i BJP bio dio vladajuće koalicije indijske. Što je bio problem? Problem je bio u tome što se jako puno ljudi skupljalo. Nije se govorilo o rušenju džamije i slično, nego se govorilo o gradnji hrama. I to u blizini džamije. Međutim, prostor na kojem su naumili graditi hram je bio pod državnom vlašću i nije imao, recimo to tako, građevinsku dozvolu. I to su mnogi vidjeli kao provokaciju. Oni su putovali zapravo tamo htjedući staviti kamen temeljac za veliki Ramin hram. Ali za veliki Ramin hram ispred džamije, odnosno na onom mjestu gdje je još Jai Singh, Maharaja Jai Singh u 18. stoljeću postavio bio plato sa djetetom Ramom. Na tom mjestu su htjeli graditi hram. To je bila nekakva temeljna ideja. Premijer Indije toga doba, VP Singh, koji je bio iz druge stranke, iz Janata Dala,
je molio Advanija da prestane s tim, jer to stvara tenzije u države. Muslimani se ljute, boje se tolike količine hinduističkih hodočasnika blizu svoje džamije. Molio je Advanija da prestane i da stanu s tim. A naročito zato što nemamo naprosto građevinsku dozvolu, nismo se dogovorili oko toga da ćemo tam sagraditi hram. To je bilo znači bez konzultacije s premijerom je Advani i ostatak BJP-a to krenuo. Međutim, Advani se od toga oglušio se od to i kad je došao u Bihar, u Biharu je premijer VP Singh dao uhapsiti Advanija. I Advani je završio u zatvoru. Međutim, kolona je krenula dalje za Ajodhju. Između 25. i 30. listopada došla je ogroman broj hinduističkih hodočasnika u samu Ajodhju. Ogroman broj, govori se otprilike o 3 velike kolone koje su bile pod, recimo to tako, vodili su ih nekoliko velikih i važnih političara sa, recimo to tako, desnog političkog spektra indijske vlasti. Otprilike 5.000 je bilo u svakoj koloni, otprilike 15.000, međutim govorilo se čak još više ljudi koji su se zvali Kar Sevaka. Kar Sevaka je znači, recimo to tako, volonter koji sudjeluje u gradnji hrama. Oni su konkretno htjeli graditi hram i tu je bilo nekoliko velikih vođa, prvenstveno Uma Bharti iz stranke BJP koja je na nogama vodila jednu grupu od 5.000 ljudi. Također drugi je bio Ashok Singhal i treći je bio Swami Vamdeo. I njih troje je vodilo 3 odvojene velike skupine. Kada su te 3 odvojene velike skupine došle u centar grada Ajodhja, dočekala ih je policija. Policija je tražila da stanu, međutim oni su nastavili i policija otvorila vatru. 19 ljudi je ubijeno, 19 hodočasnika je ubijeno i povukli su se. Međutim onda je uskočio to Vinay Katiyar. Vinay Katiyar koji je bio iz Višva Hindu Parishada i bio nepoznat političar, održao je vatreni govor u kom je VP Singhu, indijskom premijeru, dao ultimatum. Povuci policiju ili ćemo nastaviti, odnosno pucajte koliko hoćete, sve ćete nas pobiti. Nemamo problema s tim. I VP Singh je na kraju dopustio, na kraju su zapravo se dogovorili. Odnosno dogovorili su se da će napraviti sljedeće. Dogovorili su se da će pustiti hodočasnike u krug džamije i da će dopustiti ulazak u džamiju hinduističkim hodočasnicima, ali u skupinama od 100 ljudi. I tih otprilike 15.000 ljudi se razdvojilo, organizirano u skupine po 100 ljudi i prošli su svi kroz džamiju u miru. Odnosno htjeli su vidjeti mali Ramin kip koji je tamo od 1949. godine koji se navodno stvorio udarom groma u kupolu džamije. I tada je onda stvar umirena. Međutim, nakon toga je krenuo također velika organizacija gradnji hrama, pa je tako 1990. godine upućen poziv po cijeloj Indiji da se počnu skupljati cigle za gradnju hrama. I to su poznate cigle, nažalost nemam ovdje fotografiju, ali to su cigle na koje svakoj piše Ram. Svako selo u Indiji je doniralo i proizvelo određenu količinu cigala sa napisom Ram, omotalo je u narančastu tkaninu i slalo je Ajodhju. Tisuće i tisuće cigala je stiglo tamo. Tisuće cigala. Kako bi se sagradio hram u dvorištu u Ajodhji. Dalje je također su klesari došli i već počeli klesati kamene ukrase za kip. I onda se stvar manje više smirila. Međutim, 2 godine nakon toga, i to u te 2 godine su dolazile cigle, ali se nije dolazilo do političkog dogovora oko toga smije li se graditi hram ili ne. Odnosno, oni su tražili da im se taj komad zemlje da, država nije htjela da se tamo gradi hram, oni su na silu htjeli da se sagradi hram. Jedan mali događaj u prosincu 1992. će, čini se, obilježiti ovu situaciju. Znači, 1992. zapravo malo isfrustrirani time što ne mogu dobiti dogovor oko mjesta za gradnju hrama, isti ovi akteri iz dosadašnje priče, znači LK Advani, Uma Bharti i ostali ti veliki vođe sa hinduističke desnice, organizirali su novi veliki događaj u Ajodhji. Događaj je trebao biti samo inauguracija recimo kamena temeljca. Zašto nije došlo do političkog konsenzusa? Svejedno,
velike mase ljudi su došli. Ovaj put je došlo oko 150.000 aktivista, Vishva Hindu Parishada, Bharatiya Janatiya, parti, stranke i ostalih. I tako onda su bili vatreni govori Lala Krishna Dvaniya, Murlija Manohara Josha, Ume Bhakti i ostalih velikih vođa. Ovdje možete vidjeti nekoliko fotografija iz prosinca 1992. Šta se dalje događalo? 6. prosinca 1992. godine, rano ujutro, televizija snimala, bio je velik događaj, bilo je puno i stranih televizijskih kuća. Ovdje konkretno imamo jedan zgodan dokumentarac, odnosno kamera koju je snimao indijski prvi kanal. Ovdje možete vidjeti džamiju u pozadinu, ovdje možete vidjeti ulaz u džamiju koji je ograđen i policija, ovdje možete vidjeti nešto hodočasnika, ovdje možete vidjeti cigle. I to su cigle kao temelj na kom se trebao graditi hram. Ovo tu je gospodin Srivastava koji je bio neka vrsta predsjednika općine. U svakom slučaju, rano ujutro, oko 9 sati, je rekao it is still under control. Međutim, u 11 sati policija je rekla if they don't cooperate with us, how can we control so many of them? Odnosno, sve više i više ljudi se počelo tamo skupljati. Strašno puno ljudi se počelo tamo skupljati. Bilo je i dosta policije iz nekoliko različitih policijskih organizacija. Bili su policijski rezervisti, bila je savezna policija, ali bila je također i policija Uttar Pradeša. Ovo je lokalna policija Uttar Pradeša. U 12 sati, znači, je policija već imala problem, očito. Odnosno, već se nešto kuhalo, policajci su dosta zabrinuti oko razvoja situacije. U 11:55 došla jedna velika grupa ljudi sa žutim maramama na glavi i počeli su gađati kamenjem džamiju i policiju. Policija se zbog ogromne količine ljude, ogromne gužve, policija se radi zbog vlastite sigurnosti, policija se izmakla i maknula se sa poprišta događaja. Ljudi su, kao što vidite, probili policijski kordon i navrli su na džamiju i jako brzo su se već, kao što vidite gore, počeli penjati po Baburovoj džamiji. U 12:09 ljudi su već na vrhu džamije, kao što vidite iz dokumentarca. U 12 nadalje džamija je već natrpana i pretrpana ljudima. Ljudima koji međutim koji su naoružani sasvim sitnim oružjem, odnosno naoružani su džepnim nožićima, nekim pijucima, nekim malim krampovima i počeli su polako kuckati po toj džamiji. Ali počeli su dosta, jako puno ljudi bilo i negdje u 12 sati su došli na džamiju, već u 2 sata se srušila prva kupola. Sat i pol nakon toga je srušena druga kupola, u 5 sati je srušena i treća kupola i sa trećom kupolom je potpuno srušena kompletna struktura Baburove džamije. Nakon toga hodočasnici su počeli raditi, cijelu noć su radili. Ovo je rano ujutro, odmah nakon snimka, nakon rušenja džamije. Ovdje možete vidjeti ljubičasti mali pokriveni prostor u kojem smo bili. Krešo, sjećaš se, on je bio i tako kad smo bili tamo na istom tom mjestu 2011. kad smo bili, posjetili smo to mjesto. U svakom slučaju tu je Ramin mali kip, odnosno onaj mali kip koji je stajao cijelo vrijeme u toj džamiji. A ovo tu su ostaci džamije. Da. To je izazvalo to je bilo prvo rušenje džamije u Indiji, to spektakularno rušenje džamije je 150.000 ljudi naprosto sravnilo cijelo to područje sa zemljom. Poslije toga je došlo do velikih razmimoilaženja među ljudima, pa možete vidjeti neke od reakcija ljudi nakon džamije. Sad, jedan kaže demolition was not right, but now that it's happened, it's okay. To je jedan tip kako su ljudi reagirali, drugi su rekli we have betrayed Ram by demolishing the mosque. Treći su rekli the mosque was built on the sacred ground, it should be demolished. To je znači tri glavne struje, odnosno neki su mislili da je trebao biti srušen. Zašto su uopće srušili? Srušili su ne samo zato što su smatrali da se nalazi na području Ramina rođenja, nego da se nalazi na mjestu srušenog hrama Ramina rođenja. O čem se zapravo radi? Ko poznaje dobro indijsku povijest, znači da ili ko je prošao od sjever Indije, pa nek mi javi koliko je vidio hramova koji stoje, a sagrađeni su prije
muslimanske, odnosno turkijske invazije u 11. stoljeću, znači jako malo toga je preživjelo. Zašto? Zato što je u tim nizovima ratova u 12. do 13. 14. stoljeća su u principu srušeni svi veliki hinduistički spomenici sjevera Indije, osim nekoliko džepova koji su preživjeli, poput Kažuraha koji je recimo preživio. Međutim, u Ajodhi očito ništa nije preživjelo jer je najstariji hram u Ajodhi iz 18. stoljeća. Isto tako su tvrdili da je jedan od takvih srušenih hramova sagrađen ispod Baburove džamije. Što zapravo nije niš posebno, ima jako puno džamija koje su sagrađene na temelju starih hinduističkih hramova, primjerice u Benaresu možete vidjeti džamiju Gyanvapi koja ima cijeli jedan zid od starog prijašnjeg Višvanatina hrama, koji su cijeli zid džamije Gyanvapi u Benaresu je još ostao od starog hrama Višvanatina hrama, primjerice, što je bio prilično uobičajen postupak, osobito za vrijeme Aurangzeba u 17. stoljeću, tako da je zapravo priča da je džamija sagrađena na temelju nekog starog hrama nije nemoguća u principu. Međutim, nemamo za sad nismo imali nekakvih pravih dokaza da je tu stvarno bila neka džamija. Zapravo ne znamo. Arheološka istraživanja u to vrijeme nisu bila obavljena, zapravo ne znamo točno ni što je bilo točno Ajodhi. Bilo je nekoliko osnovnih skeniranja područja iz kojih je bilo prilično jasno da se radi uglavnom o modernim građevinama i ta Baburova džamija na kojoj čini se bio napis iz 16. stoljeća bi mogla biti čak najstarija struktura uopće u cijeloj Ajodhi koja je sačuvana. Sad povijesna priča o Ajodhi. Znate da je Ajodhja bila glavni grad Ramin i ona je poslije jako bila slavna u hinduizmu i u brojnim hinduističkim izvorima je slavljena kao sveto mjesto. Vrhunac toga je možda Mahatmja, Ajodhja Mahatmja i drugi nekakvi tekstovi, to sad možda nije bitno za ovo tu. Što se tiče arheologije, arheološka istraživanja su kasnije obavljena, tako da bismo mogli reći da su najstariji prvi tragovi ljudskih naseobina u Ajodhi dosta stari, pripadaju recimo 17. 16. stoljeću prije Krista. Ali to su najstariji tragovi ljudske naseobine. Počeci urbanog razvoja su otprilike u 6. stoljeću prije Krista. I iz 3. stoljeća prije Krista imamo ciglene fortifikacije oko samog grada. Ali to je 3. tisućljeće prije Krista iz doba Maurija, znači iz doba nakon samog Rame. Povijesni izvori nam govore da je u 5. stoljeću Ajodhja bila neko vrijeme glavni grad dinastije Gupta. Kineski hodočasnici spominju Ajodhju, tako da primjerice u 7. stoljeću se spominje da je u Ajodhi bilo 100 budističkih samostana i 3000 budističkih redovnika u Ajodhi plus 10 hramova deva, na što se zapravo odnosi na 10 hinduističkih hramova. Između 10. i 13. stoljeća grad je bio pod hinduističkom dinastijom Gahadavala kao mala vazalska država. Od 13. do 16. stoljeća bio je pod Delhijskim sultanatom, a 1266. glavni grad pokrajine Udh. Međutim, i ne znamo ništa što se onda tam događalo. Ništa, baš ništa. Osim nekih malih perijskih kronika, malih crtica, tako da recimo imamo zanimljiv podatak da je 1340. sultan iz Delhija, Muhamed bin Tugluh, ustoličio hinduista pod imenom Kishan kao upravitelja cijelog Oudha, a glavni grad Oudha je bila upravo Ajodhja. Međutim, 1528. godine jedan se Bajazid se zvao, jedan se vojskovođa pobunio protiv Babura, novo pridošlog mogulskog vojskovođe iz Srednje Azije, tako da je Babur nije osobno ratovao u Ajodhi jer je to bilo predaleko, premalo zanimljivo za samog Babura i poslao je mogulsku vojsku pod zapovjedništvom Bakija Taškindija, koji bi mogao biti onaj Mir Baki. U svakom slučaju, Baki Taškindi zapovjedao je mogulskom vojskom koja je 1528. pobjedila Bajazida i područja Ajodhje pripojila mogulskome carstvu. Čini se da je taj Baki Taškindi izgradio džamiju tu srušenu 1992. godine. Prema natpisu koji je u samoj džamiji zabilježen, tako da bi taj Mir Baki sa natpisa mogao biti taj Baki Taškindi. Kasniji izvori su malo obskurniji, tako da imamo jedan nizozemski izvor iz 17. stoljeća koji je posjetio Ajodhju i kaže da su tamo ruševine, tvrđave i Ram
Ramčandine palače, kojeg hinduisti štuju kao najvišega boga primjerice. Kasnije, isto u 17. stoljeću, britanski putnik Thomas Herbert također je govorio o zamoku u tvrđavi na tom području. Ne spominju džamiju, međutim. Tiefenhalter, međutim, govori o toj džamiji. U 18. stoljeću on je bio Isusovački svećenik koji je posjetio to područje i on je rekao da je car Aurangzeb iz 17. stoljeća dao srušiti tu tvrđavu koju su ovi prije govorili i na tom mjestu je sagradio muslimanski hram s 3 kupole. Prema tom izvoru bi znači džamija mogla poticati iz 17. stoljeća. Međutim, Tiefenhalter kaže da drugi kažu da ju je sagradio Babur. To potvrđuju i perzijske kronike prema kojima je Fedaj Khan, pobratim Aurangzeba, srušio mnoge hramove u Ajodhi 1660. godine. Također on opisuje da se unutar same džamije nalazi 14 stupova crnog kamena, visine 5 pedalja, 1,20 metara. I tih 14 stupova od crnog kamena će nam biti strašno važni, zapamtite ih. Onda nakon toga, malo zapravo prije toga čak, 1717. taj Jai Singh sagradio je, ovo je prikaz džamije iz 1717. godine i ispred se nalazi taj povišeni prostor gdje je on postavio likove djeteta Rame. Očito radi se o 18. stoljeću, to je svega 10 godina nakon Aurangzebove smrti, to je područje pod čvrstom, snažnom muslimanskom kontrolom. Očito da lokalni muslimanski stanovnici, lokalne muslimanske vlasti nemaju niš protiv toga da se ovo mjesto u dvorištu džamije hinduisti štuju kao mjesto Ramina rođenja i tu već piše, ko zna devonagarski, pročitat to je Džanamastan. Točno tu piše Džanamastan, odnosno mjesto rođenja. Mjesto Ramina rođenja, odnosno ovdje možete vidjeti otprilike kako je izgledala džamija. Ovo je malo neprecizan prikaz, ali mislim prikaz je nastao u Džajpuru nakon što su posjetili Ajodhju, a onda poslije toga su po sjećanju nacrtali džamiju. Danas neki govore, ne, to nije džamija, ima šiljaste kupole, a imala je okrugle kupole, međutim to je naslikano možda par godina nakon što je čovjek uopće vidio, pa je vjerojatno zaboravio, ne moraju iz tog vremena, prikazi ne moraju biti precizni. Francis Buchanan, 1813-14, rekao je da je vidio natpis iz 1528. godine o miru Bakiju i opisuje drugi natpis koji opisuje Aurangzeba. Također Francis Buchanan rekao je da je taj mir Baki sagradio u ime Baburovu džamiju 1528. godine. Čini se da je to najpouzdaniji izvor. Poslije toga se međutim to stalno pomalo kuhalo, ali na lokalnoj razini. Tako da recimo 1855. došlo je do sukoba između hinduista i muslimana, a 1858. Sikh imenom Nihang Sikh iz Pandžaba zauzeo džamiju i tamo postavio Ramin kip. Međutim, taj Ramin kip su onda izvadili muslimani iz same džamije i stavili ga nazad u dvorište. I tako se to postupno polako kuhalo, stalno su se vodili sudski sporovi, ali Britanci su na kraju odlučili 1886. tako da je sudski povjerenik britanski odbacio sve žalbe i zatvorio džamiju. Tako da se od 1886. otprilike je džamija zatvorena. Ona u vrijeme svih ovih događaja nije služila kao funkcionalna džamija. U 1899. Anton Führer, britanski arheolog, posjetio je to područje i našao je 3 natpisa i govorio je također o tom natpisu prema kojem je, međutim Führer je zabilježio da je 1523. sagrađena džamija, što je nemoguće jer je 1526. Babur uopće došao u Indiju. To je također jedna od specifičnosti toga. I sad možemo opet preskočiti dosta daleko. Nakon rušenja džamije 1992. godine došlo je do sudskog spora oko vlasništva zemlje. Odnosno, nije to vlasništvo zemlje je državno, ali je pitanje što će se na toj zemlji napraviti. Jer je to sad gola zemlja, srušen hram, odnosno čak velika hrpa zemlje, jer sjećaš se, penjali smo se da bismo se popeli, a penjali smo se po ciglama srušenih za džamije, da bismo došli do vrha, jer on je na vrhu je stavljen bio Ramin kip. Spor se vodio godinama i različite indijske vlade su pokušavali riješiti spor, ali nisu ga nikako rješavali, svi su prebacivali to odgovornost na drugu onu vladu i niko to nije htio rješavati zbog velikih
tenzija među hinduistima i muslimanima. Tenzije su bile ogromne. Nakon rušenja Baburove džamije 1992. godine došlo je do velikih sukoba i pobune muslimana i u tim sukobima je poginulo oko 2000 ljudi diljem Indije. Policija je jedva uspjevala velike muslimanske proteste suzbijati i došlo je do sukoba lokalnih između hinduista i muslimana. 2002. opet je nekoliko tisuća ljudi poginulo kada su hinduistički hodočasnici išli prema Ayodhi. U Gujaratu je došlo do zapaljenja, kontroverzani događaj, ali čini se da su gađali u jednom muslimanskom selu vlak sa molotovljenim koktelima, gdje je onda stradao velik broj hinduističkih hodočasnika, pa su se onda hinduisti išli osvećivati, pa su pobili oko 4000 muslimana 2002. godine. I opet je tu Narendra Modi, koji je onda bio predsjednik, odnosno premijer Gujarata. U svakom slučaju, pod premijerskom palicom Narendra Modija 9. studenog 2019. godine sud je donio konačnu odluku. I konačna odluka je glasila: Vrhovni sud naložio je da se zemlje preda u ruke trasta za izgradnju ramena hrama. Cijelo zemljište je predano trastu za izgradnju ramena hrama. Međutim, Vrhovni sud je također naložio vladi da ustupi 2 hektara zemlje, što otprilike odgovara tom području, u gradu Ayodhi, središnjem sunitskom odboru Vakufu za izgradnju džamije ili islamskog centra u blizini ili bilo gdje na području grada Ayodhija. To je bila vrsta kompromisnog rješenja. Naravno, pitanje je li to kompromisno rješenje sve zadovoljilo. U Indiji se vode velike polemike oko toga. Brojni muslimani Indije, čak bi se moglo reći da su indijski muslimani više prihvatili prije prihvatili takvo rješenje nego muslimanska populacija okolnih zemalja, osobito Pakistana, koji su bili protiv toga rješenja. I tako je spor zapravo navodno možda riješen i na temelju tog rješenja, tog spora 2019. godine na području srušene džamije sagrađen je hram kojeg je onda ove godine u siječnju Narendra Modi inaugurirao. To je znači otprilike nekakva vremenska crta svih tih događaja. Ona počiva na ideji da se ispod džamije nalazi srušeni hram. I to je možda središnje pitanje bilo koje je zakupljivalo sud. Sud je htio znati je li se stvarno ispod džamije nalazio hram ili nije. Međutim, ovdje možemo reći što se dogodilo oko arheoloških istraživanja. Prvo arheološko istraživanje tog područja je napravljeno još 1976-77 koje je vodio B.B. Lal, koji je bio predsjednik Archaeological Survey of India. Međutim, nisu smjeli kopati u samoj džamiji, nego su kopali okolo. Međutim, primijetili su u džamiji ovo. Ovo tu je jedan od 12 potpornih stupova džamije. Ako vidite kako izgleda ovaj stup, ko ima više iskustva sa izgledom i indijskom arhitekturom, na što vam liči otprilike ovaj stup? Izgleda kao hinduistički stup, odnosno ne izgleda tako, nego je to stup iz hinduističkog hrama. To je stup iz hinduističkog hrama. Ukupno ih je 12 bilo unutar same džamije. Mogu vam pokazati na onom planu točno gdje su se nalazili. Međutim, 12 stupova je unutar hrama i tih 12 stupova je već Tiefenhalter bio primijetio u svom izvješću. Međutim, još je 4 stupa nađeno u okolini hrama. I napravljeno je malo izvješće i onda su i druge cijela Ayodhja je bila, sonde su bile prokopane i B.B. Lal je, zapravo on je poslije napravio to izvješće i manje više je tu stvar utihnula. Također je u dvorištu džamije našao nekoliko nečega što se zove temelj za stupove. Odnosno stupove vi ne stavljate u golu zemlju, nego morate napraviti neki temelj za stup. Odnosno iskopati duboku rupu, napraviti cigleni podij za stup i onda staviti gore stup. Takvih je podija našao on nekoliko sondi koji iskopao. Odnosno podija za stupove. Stupovi se u indijskoj arhitekturi nalaze isključivo u hramovima. Ne znam, u hinduističkim, ovo zapravo izgleda kao stup, ali zapravo nismo sigurni, može biti i ne hinduistički, može biti džinistički, vjerojatno ne budistički, jer u to doba vjerojatno budizma više baš nije bilo. Ali to je manje više bilo to. B.B. Lal je u principu svoje rezultate ocijenio kao nezanimljivima, doslovno tim riječima. Međutim, on se predomislio ranih 90. godina
predomislio se i rekao je da je potpuno siguran da se tamo nalazio hinduistički hram i da temelji za stupove dokazuju da tamo mora da se nalazio hram. Međutim, malo je toga bilo da bi se moglo decidirano tvrditi da tamo može biti hram i ništa drugo. Tako da su napravljene drugo iskopavanje iz 2003. godine kada je cijelo područje, kad je džamija bila srušena, pa se moglo sondirati točno ispod džamije i pogledati što se točno ispod nalazi. Nađeno je 50 baza stupova. Nađeno je 263 kamena fragmenta koje upućuju na otprilike 50-metarsku strukturu. Međutim, ta 50-metarska struktura otkrivena je 3 različite faze gradnja između 10. i 12. stoljeća. Znači, 3 različite zgrade su se nalazile ispod džamije između 10. i 12. stoljeća. Samo 200 godina zapravo se radi o jednoj građevini koja je bila 2 puta proširivana. I zadnja njezina dimenzija je bila 50 metara, što je bila puno veće od džamije. To je, 50 metara možda zvuči puno, ali samo kao primjer, ne znam, Zagrebačka katedrala je 126 metara. To je razmjerno skromne dimenzije za hramsku strukturu. Jesu 50 metara, ali to je nešto. 50 baza stupova također odgovara otprilike 50-metarskoj strukturi. Ovdje možete vidjeti neke od tih stupova i to su sasvim očito stupovi sa hinduističkog hrama. Međutim, kritičari te teorije su govorili da su muslimani često pri gradnji džamija uzimali iz okolnih nalazišta stupove, tako da stupovi nisu nužno bili tamo. Stupovi su mogli biti doneseni tamo. Što se često radilo, odnosno ljudi su upotrebljavali kamene, stupovi su stupovi su lijepo izrazbareni, pa nije čudo da su ih koristili u gradnji džamije. Ko je bio u Deliju, u ovom džama Mađidu, zna kako to izgleda, otprilike. Međutim, ono što su našli, arheološki tim što je našao je elemente šikare, odnosno našao je elemente kamene koje služi za da se voda slijeva niz šikaru, odnosno toranj hinduističkog hrama. Međutim, glavni dokaz je takozvana Makara Pranala. I ovdje možete vidjeti Makara Pranalu kad je otkopana. Makara Pranala je vrh odvoda koji odvodi vodu iz svetišta hinduističkog hrama. Hinduistički hram, hinduistička se pobožnost odvija čašćenjem kipova, često nuđenjem hrane i tekućine, također i različitim puđama poput abhišeke gdje se zalijevaju sa vodom, mlijekom i tako dalje kipovi, i zato svaki hinduistički hram u principu ima odvod vode u svetištu glavnom. I taj odvod vode na sjeverno-indijskom hramu završava nečim što se zove Makara Pranala. Makara je krokodil i on je simbol rijeke Gange. Makara Pranala, gdje se nađe Makara Pranala, tamo mora da je bio hram. Zato što teško da će neko uzeti odvodnu rupu iz hrama i ugraditi ga u džamiju. Naravno da će uzeti lijepe stupove, neko je ugraditi u novu građevinu, ali Makara Pranala je bezvezni zapravo ovako otprilike komad kamena koji se zapravo nalazi na vrhu da bi se voda izljevala van izvan hrama. I teško je očekivati na mjestu koje stvarno nije bilo hram. To je bio jedan od najvažnijih dokaza da se uistinu tamo nalazio hram, međutim ovaj točka ipak je natpis Višnu Hari. Ovaj natpis je također bio ugrađen u džamiju, ali nitko od prethodnih putnika nije primijetio natpis. Zato što je natpis vjerojatno bio ugrađen tako da se ne vidi, ugrađen je bio vjerojatno u zid. To je veliki kameni natpis koji govori koji je bio nađen kad je srušena džamija, nađen je među ruševinama džamije nađena. Ovdje možete vidjeti natpis Višnu Hari. On se zove Višnu Hari zato što je to posvetni natpis gradnje harama Višnu Harija. I to je veliki opsežan natpis koji govori o kraljevskoj dinastiji koja je sagradila, spominje ime kralja koji je dao sagraditi hram, opisuje veličinu, važnost hrama, važnost dinastije i tako dalje. Međutim, ono što je zanimljivo, hram se zove Višnu Hari. A zašto se zove Višnu Hari? Zato što je posvećen hramu Višnu Hari. Sad znamo i koji se hram nalazio ispod. Nalazio se hram Višnu Hariju. I to Višnu kao Višnu 10 inkarnacija. U natpisu su opisani svih 10 inkarnacija Višnua, među ostalom i Rame. Što to znači? Znači da je ispod bio hram, ali nije bio posvećen hrami. To nije bio Ramin hram ispod, bio je Višnu Harin hram. Bio je višnuistički, bio je Višnov, ali nije bio zapravo Ramin. Ali bio
svakako nema sumnje da se tamo nalazio hinduistički hram. Što je još zanimljivo, u drugom iskopavanju je nađeno ispod tog hrama, koje je prva faza gradnje u 10. stoljeću, ispod njega je nađen još jedan hram, stari hram iz 5. stoljeća. I to kružnog oblika, manjih skromnih dimenzija. Za njega ne možemo reći kome je pripadao, kojoj vjeroispovesti je pripadao, ali takvih kružnih hramova se u Madhya Pradešu može naći dosta, i u Biharu budističkih kružnih hramova. Ima dosta. Pa bi ovo možda mogla biti starija budistička struktura, možda ispod, možda. Ali ima i hinduističkih kružnih struktura, tako da zapravo ne znamo. Znamo samo da smo imali još jednu staru strukturu ispod toga. Također nađeni su brojni ulomci, brojni umjetnički predmeti. Ovdje možete vidjeti recimo jedan prikaz terakota iz perioda Šunga, međutim period Šunga je puno stariji, puno prije toga. Ili iz perioda Gupta nađeno je nešto skulptura, ne velikih umjetničkih dosega, ne velikih dimenzija, manjih dimenzija, ali koji svjedoče o prisutnosti, jer se u principu ovakvi tipovi figurica nalaze na nekakvim svetim prostorima, obično hramovima, ili su dio hrama, ili su nešto što su hodočasnici prinosili i tako dalje. U tom drugom iskopavanju iz 2003. godine vodio ga je Buddha Rashmi Mani, danas je on direktor National Museum u Delhiju, i napisao je veliko izvješće Archaeological Survey of India na 308 stranica u 2 sveska. Izvješće ima 65 crteža i 235 fotografija. To je napravljeno na nalog suda. I to je izvješće predano na sud i temeljem toga izvješća, ali vjerojatno i političke volje i tako dalje, je donesena odluka da se područje da hinduistima za gradnju hrama. Ono što je međutim kontroverzno je da izvješće iz kojega su sve ove fotografije koje ste vidjeli nije dostupno javnosti. Tako da ste na neki način privilegirani, vidite nešto što je zapravo zabranjeno, što je zapravo samo zapravo vlasništvo suda. Ja sam to skinuo, ima jedan sjajan arheolog koji je sudjelovao u tim iskapanjima, K.K. Muhammad se zove, koji je bio predstavnik muslimanske manjine u iskapanju, da ne bi ispalo da samo hinduisti kopaju. I on je fotografirao sam dijelove izvješća i onda je on objavio to ili na svojim videima na YouTube-u i slično, i to su zapravo jedini načini svi ovih hinduističkih hramova, sve kad sam vam pokazao, zapravo sve pripada izvješću Archaeological Survey of India. On je zabranjen za javnost i ne može se vidjeti samo izvješće. Ono što znamo o izvješću, samo znamo što su nam voditelj istraživanja Armani i drugi, to je bio velika grupa arheologa Armani, možete vidjeti dan danas moli i kumi indijski sud da pusti u javnost arheološko izvješće, zato što još uvijek je to stvar kontroverze. On je apsolutno uvjeren da se ispod nalazi hram i da nema nikakve sumnje u to. Međutim, zbog toga što se izvješće ne želi pustiti u javnost, mnogi stavljaju izvješće u pitanje, odnosno misle da možda ima u izvješću nešto što bi govorilo možda i protiv tvrdnje da u izvješću postoji hram, i to je stvar velike kontroverze u indijskoj politici, i upravo zbog toga Mani, nedavno je objavljen intervju sa njim u kom je molio indijsku vladu da izvješće samo izađe van, da svi mogu vidjeti da arheološki po njemu nema nikakve sumnje da se ispod same džamije nalazio hram. Ono što zapravo je pitanje ovdje nama o svim tim događajima, je li to pravedno? Imamo situaciju da imamo vjerojatno srušen hram, ali imamo nekoliko pitanja. Nemamo nikakvih dokaza da je Mirbaki, kada je sagradio džamiju, srušio hram. Taj hram je preživio nekoliko stotina godina delhijskih sultana. Vjerojatnije kad je Mirbaki došao tamo da je tamo bio davno srušen hram. U svakom slučaju neko je srušio taj hram, jer nema nikakve sumnje, arheološki nema nikakve sumnje da je hramska građevina bila sasvim sigurno razrušena. U svakom slučaju, džamija iz 16. stoljeća, svakako spomenik kulture, ali ne baš nešto osobito. Iskreno nije baš nešto to. To je relativno mala građevina bez nekakvih velikih umjetničkih, bez velike umjetničke vrijednosti, ali bez nekakve religijske vrijednosti, i dugo nije bila u uporabi. Tako da zapravo su velike, čini se, mnoge
muslimanske organizacije u principu prihvatile tu ideju. Na kraju ideja suda je bila da se sagradi faksimilna rekonstrukcija Baburove džamije, međutim volja tog sunitskog vakufa je da se sagradi islamski centar, a ne da se ide u faksimilnu rekonstrukciju. Međutim, čini se da postoji donekle konsenzus među muslimanima da je to u redu i da će sagraditi, ako dobiju prostor za veliki centar, da je to u redu, a hinduistima su ostavili, čak ima i nekoliko muslimanskih aktivista koji su izrazito za gradnju Ramina Hrama i koji smatraju da je to konsenzus koji je pravedan i tako dalje. Međutim, islamističke skupine su izrazito protiv toga i naravno da su objavile rat svima koji će tamo podizati hram. I to je razlog zašto je tamo bilo 20.000 policajaca, jer su se bojali terorističkih napada. Ono što je pitanje, naravno, ovdje imate dobro pitanje iz dokumentarca snimanom, je li to u skladu sa hinduizmom, kao što je rekao onaj jedan iz Ajodije čovjek kog su ga pitali, pa je rekao da on smatra da smo iznevjerili Ramu kada smo srušili sam hram, jer Rama kao oličenje pravde, reda i pravednosti prema tumačima ne bi pristao na takvo rješenje. Sad, pitanje je li to konsenzus, je li to gotovo, je li smo prihvatili to, naravno da nismo, zato što još nije počelo, zato što je hram skoro gotov, a izgradnja muslimanskog centra nije ni počela. Islamski centar još nije niti počeo, ne da nije ni počeo, nego još nije ni dodijeljena točno zemlja. Tako da se tu opet kuha malo, jer je Ramin Hram već, to je vidjeli ste slike iz siječnja, do sada je već možda skoro i gotov. A islamski centar još nije dobio čak ni zemlju. I tako da bilo bi dobro da ju naprave, jer ako će ovak nastaviti, stvar će se vjerojatno opet dalje kotrljati u krivom smjeru. Evo, hvala vam na pažnji, a pitanje je zapravo za sve, je li taj, događaj je nevjerojatan i njegov rezultat je isto nevjerojatan, odnosno je li došlo do kraja toga spora? To je pitanje s kojim bih završio ovo predavanje. Evo, hvala vam puno na pažnji. Hvala lijepo, Ivane, na zanimljivom predavanju i pojašnjenju puno detalja koje, ja osobno nisam bio svjestan svih tih detalja koje si nam ti danas iznio. Sjećam se kad smo bili u Ajodhi prije, koliko je to sad, 13 godina, da nije ništa bilo naravno od hrama, bile su samo ruševine i taj mali šator koji smo iz daljine mogli gledati. Ne, pa ušli smo u njega. Jesmo u njega, ali kip Ramin je bio daleko iza rešetki, nije se moglo do kipa, nek se moglo proviriti. I to je taj mali ram kog je Pandit Abhiram stavio tamo, odnosno kog je Munja dovela. Da, vrlo je zanimljivo to sve skupa. Možda samo treba reći da je cijela ta priča je o tome da je tamo bio Ramin hram, naravno potaknuta epom, Ramajanom, u kojoj naprosto piše kralj Dašaratha je stolovao u Ajodhi i dobio je, već na koji način, da ne pričam tu priču, to ću ostaviti za neko drugo predavanje, dobio je 4 sina koja su se tamo rodila, a jedan od njih je bio Rama. Dakle, tu mi imamo epsku nacionalnu povijest, da kažem, i to je ono što je bolna točka hinduista bila, zašto je džamija sad. Da se baš tamo nalazi džamija. Baš tamo, to je... se tamo nalazi džamija. Mi imamo u susjedstvu našem primjer što znači za neki narod kad ima neku svoju svetu zemlju gdje traži svoje ishodište. Mislim na Srbiju i Kosovo. Zašto Srbija ne može pustiti Kosovo? Da. Zašto hinduisti ne mogu pustiti Ajodhiju? To je poprilično paralelna situacija. Da. Još jedna paralela je naravno džamija Al-Aksa u Jeruzalemu koja je sagrađena na temelju Herodova hrama. Da. Ali nema šanse da se sruši Al-Aksa jer je ona jedno od svetih mjesta islama. Ispod se nalazi sasvim sigurno Herodov hram. Ali isto nema arheoloških istraživanja ni ništa, ali je to jedno od svetih mjesta islama, tako da nikom ne pada na pamet rušiti. Ovo nije baš neko sveto mjesto islama bilo, ali zato super sveto mjesto bilo hinduizma. Neki će reći da je to postalo sveto mjesto hinduizma, zato što je tradicija da baš na tom mjestu rođen Ram,
Zapravo najstariji podatak, najstariji izvor da se na tom mjestu nalazi mjesto Ramina rođenja 1717. godine, znači 18. stoljeće, što je razmjerno mlado i prije toga nema nikakve naznake, niti u literaturi, nigdje da se uopće govori o nekom lokalitetu kao mjesto gdje se rodio Rama. Čak ni ja mislim ni Ayodhya Mahatmya ne govori da postoji mjesto gdje se rodio Rama, recimo. Dobro, ali bilo je zgodno proglasiti, budući da se Rama rodio u Ayodhi, mislim, mi moramo znati da tu govorimo uistinu o epskim razmjerima. Ramayana kaže da je Ayodhya dugačka 16 jođana i široka 3 jođane. Ne znamo točno koliko je bila jođana, ali ako je jođana bila voz, onoliko koliko se može jednim zaprežnim kolima prijeći što je jedno tumačenje, zaprežnim kolima prijeći u jedan dan, to bi bilo oko 8 km, ili 7-8 km, pa puta 16. Dakle, taj sam grad, to je epska veličina. 16 puta 8 je koliko? 8 plus 6, 48, 60, 108 km. bi bila dugačka i 108. I 40 km široka. Onda mora da je ipak. Široka Ayodhya, ne? Dakle, to je, mi moramo znati da se radi o epskoj povijesti, ali svejedno, to je fakt. Ramayana je važna, Ayodhya je mjesto u kojem, bilo gdje u Ayodhi. I sigurno je Hinduje onda kad su mogli doći do glasa jako smetalo što uopće u Ayodhi postoji bilo kakva džamija, a naravno da ih postoji više, jer koliko se sjećam, Ayodhya je poprilično muslimanska danas. Pa ima velika muslimanska tamo zajednica, mislim da govorimo 20%. Ja bih rekao i više čak u Ayodhi, da. I to stanovništvo koje je bilo mirno i koje se nije ni služilo tom džamijom u principu, tako da su mnogi muslimani indijski su zapravo to vidjeli kao kompromis u redu, jer se nije srušena velika svetinja njihova, a hinduistima to strašno puno znači. Ali nisu naravno svi tako reagirali, neki jesu, neki nisu, neki su mislili da se hinduisti trebaju zadovoljiti i napraviti 100 metara dalje hram. Ali ne bi riješilo problem jer je očito, kao što se vidi iz tih velikih površinski, mislim tu je 150.000 ljudi se skupilo u sekundi tamo, to znači da je to ogroman, to je pan-indijski pokret koji je bio nezaustavljivo snažan, koji se nije mogao samo tako smiriti. I dan danas, kad sam na Facebooku, kada promovirate događaj, možete ga pokušati promovirati. Napravite događaj i onda napravite, molim, promociju tog događaja. Ja sam htio promovirati predavanje i Facebook mi nije dopustio promociju. Zašto? Zašto? Zbog osjetljivosti društvenog i političkog konteksta. Ali ima nešto još zanimljivo što mi je palo na pamet sad kad si izlagao. Ja vrlo često kad razgovaram s ljudima o Indiji pa pokazujem slajdove, pa tu stvarno se vide prekrasne građevine, osobito naravno Taj Mahal kao građevina koja je simbol nekako. Onda svi pitaju, pa dobro, kako su ti ljudi prije 300, 400, 500 godina mogli izgraditi takve stvari? Bez tehnologije koju danas imamo. Pa evo, razgradnja Baburove džamije nam pokazuje kako su mogli. Ovi nisu nikakvu tehnologiju koristili da razgrade džamije. Džepne nožiće i krampove i tekiće. Ciglena džamija. Dakle, kad imate dovoljno ljudi, sve se može napraviti. Dobro, mi danas mislimo da smo najpametniji na svijetu, a nismo baš svjesni da su ljudi prije 300-400 godina bili isto jako pametni i mogli su svašta napraviti. Isto koji mi danas. Dobro, mi mislimo za sebe da smo najpametniji i da su svi debili prije, valjda bili. I onda se uvijek čudimo kako su to mogli napraviti, a bili su primitivni, glupi, katastrofa. Ti si dosta upućen i u indijsku povijest i u indijsku politiku. Kakva je tvoja procjena, kakve će imati političke implikacije sad naprosto postojanje tog novog hrama u Ayodhi? Da li to predstavlja sigurnosni problem? Predstavlja, apsolutno. Pa evo, 20.000 policajaca osiguravalo i non stop osigurava. Sjećaš se kad smo mi bili tamo, onda je bilo možda gore. Mi kad smo bili tamo, zapravo isto zgodan kontekst kako smo mi uopće došli do Ayodhije, to je bila ideja profesora Mislava Ježića da idemo u Ayodhiju. I imali smo organizatora puta i profesor Ježić je došao organizatoru puta i rekao mi bismo posjetili Ayodhiju. Pa on na podrek, pa jeste vi normalni, šta ćete tamo? Nemojte ići tamo, preopasno je tamo. A godinu dana prije toga bio je teroristički. Bio je Hindu. Hinduist, da. Bio on je Amšaman. Konkretno Amšaman, da.
I u svakom slučaju godinu dana prije je bio teroristički napad tamo, gdje se baš samoubojica s autom zaletio u policijski kordon koji je čuvao ograđeni prostor oko Ajodhije. Tako da je rekao, to je sigurnosni problem, to je preopasno, ali svi poznamo profesora Ježića, znamo da je on uporan i uspio je uvjeriti i organizirali su nam taj put u Ajodhiju. Nisam bio siguran koliko su svi drugi razumjeli, drugi naši studenti tako koji su bili tamo, nismo im uspjeli skroz dočarati o kojoj se kontroverziji radi. To je bilo prije razrješenja spora. Spor je razriješen 2019. a ovo je bilo 2011. Znači u jeku sudskog spora smo tamo došli i tamo je bilo bezbroj policajaca, kordoni. Duge cijevi. Policija s dugim cijevima, dobro, ne sjećam se baš oklopnih vozila, ali puno policijskih vozila i jako puno bodljikave žice i jako stroge sigurnosne provjere smo prolazili, jer su se bojali islamističkih napada. Naravno, moja procjena je da su se sa ovim rješenjem, nije moja procjena, nego gledao sam vijesti naprosto, pa slušam što kažu na vijestima, da se većina indijskih muslimana složilo, međutim nisu se složile neindijske muslimanske mnoge zemlje i skupine, osobito Pakistan, ali nije to prihvatio ni Bangladeš, ni mnoge druge muslimanske zemlje nisu prihvatile to razrješenje. Znači, u Indiji čini mi se, na indijske muslimane to čini se dobro utjecalo, međutim i među indijskim muslimanima postoje vrlo snažne i vrlo opasne terorističke islamističke skupine koje će sigurno htjeti, koje će iskoristiti svaku priliku da tam nešto naprave. I tu nema sumnje. Tamo bez danonoćne policijske pratnje, bez kamera, bez policije se tamo neće nikad moći niti doći, niti će to funkcionirati kao neko drugo bilo koje svetište. Jer će kad tad, ako popusti sigurnosna taj stiska, kad tad će se neko sjetiti i tamo nešto napraviti. Dovoljno je 2, 3. A takvi će se naći. Dapače, to je baš sad neuralgična točka tog sukoba hinduista i muslimana u Indiji, a koliko mene sjećanje služi, i to je bilo i kad smo bili zajedno u Indiji prije tih 13 godina, ne samo Ajodhja, nego na velikom broju vrlo važnih svetih mjesta hinduističkih koja smo posjećivali je bilo vrlo, vrlo jako policijsko osiguranje, uistinu policajci s dugim cijevima. I u Mathuri, i u Varanasiju, Šivin hram. Ja se sjećam, tamo su policajci meni stvari čuvali kad sam išao unutra. Ne? To je, dakle, za one koji se spremaju u Indiju ići, to je nešto što treba prihvatiti, da kod mjesta koja su vrlo važna, religijski, ne biste očekivali, očekujete mir i nekakvu svetost i to, međutim, oko njih vrlo često postoji vrlo jaka policijska zaštita. Nakon rušenja Baburove džamije 1992. u neredima koji su izbili poslije toga, nekoliko desetaka hinduističkih hramova je srušeno, ispaljeno u neredima. Naročito u Kašmiru, mislim 7 ili 8 hinduističkih hramova u Kašmiru je srušeno, ispaljeno, u Indiji baš. Tako da je osobito i zbog događaja Ajodhji je također pojačana bila sigurnosna nekakva paska oko tih hinduističkih svetih mjesta, makar oko manjih hramova nema baš nešto posebno, ali oko velikih. Dobro, da ne bih ja uzurbirao jer imam mikrofon. Drugi nemoj, evo, pozivam publiku da daje komentar, postavi pitanje našem autoru, pa čak i ako nije pitanje direktno vezano uz Ajodhju. Ivan je danas promovirao knjigu Povijest Indije. Pitajte što god želite. Evo, prvo bih htio reći odlično izlaganje, hvala vam puno. A ovako jedan teološki komentar. Za hinduiste bi ova ploča koja govori o tome da je tu bio hram Višnu Hari, to je 10 avatara Višnua, to bi bila direktna potvrda da to je Ramin hram, zato što ako je to bilo svih 10 avatara, tamo je bio Ramin, i plus naravno Rama je Višnu u teološkom smislu, to je ista osoba koja je samo to je jedna instancijacija historijskog pojavljivanja, tako da je Višnu hram i direktno Ramin hram je imao, ako je po ploči, tako da to je jedino to mi se čini da...
Na ploči se Rama spominje, što je najzgodnije, ne imenom, ali se govori o ubojici deseteroglavog. Kao da je spomenu. Znači, ubojica 10, ali ima popis naprosto avatara, 10 ih je spomenuto, nije uvijek 10, nekad ih ima i više i manje, ali ovdje konkretno piše ubojica deseteroglavog, piše. Tako da se spominje na ploči, apsolutno se spominje na ploči. Nema riječi o rođenju Rame, ali svejedno da, to je sigurno vezano uz Višnu i uz Ramu, posredno jest vezano, nema sumnje. A je li bilo prije izgradnje ovog hrama sad, ovog novog, je li bilo i od drugih hramova posvećenih hramu? Mislim da malih svetišta, ali ne pravih hramova. To nije baš neobično, mislim, Ajodhja kao vrlo bitno ime, ali kako? Da nema zaista nijednog hrama nije bilo posvećenog hrama. Bilo je naravno manjih, ali bilo je naravno da je bilo, ali ne nekih manjih onih svetišta, tipičnih sjevernoindijskih manjih svetišta je bilo ramenih, da. Ali neki ključne strukture, ima nekoliko tam većih hramova, nisu zapravo ramene, nekoliko ključnih struktura. Ovak. Ali znaš šta, možda ovak. Važnost svetišta ne mora biti proporcionalna arhitektonskoj veličini zgrade na samom svetištu. Ne. Bilo je puno manjih hramova i ljudi su dolazili ali u neki od hramova. Mislim da je čak Hanuman Garhi bio najpopularniji. Hanuman Garhi, koji je Hanumanov hram. Taj je bio najpopularniji u Ajodhji. Da. Ali cijelo mjesto je nekako, recimo, sveto mjesto hinduista. Ramističko. Da, recimo to tako, da. A hram Rami moraš graditi negdje gdje nije Ajodhja. možda tak, da. Ali sad imamo u centru, imamo ogroman hram i Ramin, sad tu nema sumnje. Ali prije to bilo raspršeno, recimo to tako. I ljudi su dolazili tamo na hodočašća Rami, apsolutno, uvijek. Ali su se uglavnom kupali u rijeci Saraju. Mislim da je to ključno bilo kupanje, to je ključni dio hodočašća je bilo kupanje u rijeci Saraju. Prije izgradnje hrama. Sad će biti naravno posjet hramu. Hram je sad posvećen Lali, odnosno djetetu, Rami kao djetetu, jer je na mjestu rođenja. Ali ostalo su manja svetišta, nema tam nikakvih posebnih hramova, a evo, najstariji je iz 18. stoljeća. Najstariji hram je iz 18. stoljeća i to je džinistički, nije čak ni hinduistički.